Živimo u vremenu klimatskih promjena, svjedočimo pojavama klizišta i bujica uzrokovanima ekstremnim vremenskim uvjetima. Znanstvenici se uključuju u promicanje i unapređenje zaštite okoliša i prirode, te razvoj sustava upravljanja za prevenciju rizika. S tim u vezi provodi se prekogranični projekt Interreg IPA koji obuhvaća Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu te Crnu Goru. Riječ je o znanstvenicima s Rudarsko-geološkog građevinskog fakulteta Sveučilišta iz Tuzle, Zavoda za geološka istraživanja Crne Gore te Hrvatskog geološkog instituta kao vodećeg partnera. Svi znanstvenici suočili su se s izazovima klizišta i bujica uzrokovanima vremenskim ekstremima u svojim zemljama. Meteorološka postaja Kravarsko u razdoblju od 2000. do 2020. godine mjeri prosječnu količinu oborina od približno 870 mm. 2014. godine ta ista postaja izmjerila je ekstremnu količinu oborina od otprilike 1600 mm. Ta količina oborina uzrokovala je cijeli niz klizišta na području općine Kravarsko, a jedno od najupečatljivijih je bilo svakako klizište na ovom groblju. Tom prilikom odnešeno je 80 grobova. Čelnici općine Kravarsko procjenjuju ukupnu štetu na području općine od približno 2 milijuna eura. U 2014. godini aktivirano je preko 6700 klizišta na području Tuzlanskog kantona, koja su pokrivala površinu od približno 5,6% ukupne površine kantona. U samom gradu Tuzla aktivirano je 2100 klizišta. U tom periodu 9 osoba je povrijeđeno, uništeno je 397 objekata, a oštećeno više od 1800. Ukupna šteta u Tuzlanskom kantonu procijenjena je na približno 890 miliona konvertibilnih maraka, a geološki inženjeri su nekoliko sedmica u hitnim intervencijama vodili akcije spašavanja imovine i stanovništva. U martu 2015. godine aktivirano je klizište na magistralnom putu Budva-Cetinje na području Markovića. Klizište je aktivirano usled obilnih intenzivnih padavina koje su zadesile šire područje opštine Budva. Površina klizišta je bila oko 4 hektara, a uzrokovalo je uništenje preko 120 metara magistralnog puta koje je zbog toga bilo zatvoreno više mjeseci. U ožujku 2018. godine je došlo do pojave klizišta u Hrvatskoj Kostajnici. Uzrok tog klizišta se može tražiti u tome da je rijeka Una tada plavila, došlo je do promjene temperature od minusa na plus i bile su prisutne i padaline. Dakle, to je jedan splet okolnosti koje su dovele do toga da je to klizište u principu uništilo više objekta na području. Ono što je ipak specifično, da su to postojali nekakvi predznaci koji su upućivali na to da će se taj slom desiti, odnosno nakrivili su se stupovi, došlo je do pucanja vodovodnih cijevi i slično. Međutim, glavni događaj se desio par sati nakon svih tih pojava i ljudi su se stigli evakuirati iz tih ugroženih objekata. Službe koje su bile na terenu, dakle u tim satima koji su prethodili glavnom slomu, nažalost nisu prepoznale sve te znakove koji su upućivali na taj mogući veći slom, veći događaj, tako da tu postoji jedan prostor za napredovanje i edukaciju, odnosno da se uspostavi jedan sistem hitnih intervencija i adekvatnih službi. Da su sve službe imale uhodane procese i kanale koje treba kontaktirati, stvari bi se možda mogle odvijati na bolji način, jednostavno društvo nije bilo spremno za takav jedan događaj. Za uspostavu sustava ranog upozoravanja od pojave klizišta ključno je definirati granične vrijednosti meteoroloških i hidrogeoloških uvjeta koji na nekom području klizište mogu aktivirati. U tom smislu u sklopu responsa projekta provodi se monitoring na nekoliko pilot poligona. Mi smo trenutno na jednom od njih, na području općine Kravarsko, i na ostalim pilot poligonima kao i ovdje instaliran je kišomjer za mjerenje količine oborine, a na pojedinim još pilot poligonima imamo instalirane i piezometre u kojima su logeri za mjerenje razine podzemne vode. Uz to, na tim poligonima se periodički provode snimanja sa najmodernijim sustavima bespilotnih letjelica i na temelju njih zapravo možemo odrediti eventualne pomake na samom klizištu.
Znači, dronovi su opremljeni sa liderom kojim se obavlja lasersko skeniranje iz zraka i na temelju tih podataka moguće je dobiti digitalne modele terena, znači podloge koje prikazuju sam teren bez vegetacije i umjetnih građevina. Projekt Responsa provodi se u sklopu europskog programa Interreg IPA prekogranična suradnja Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora u iznosu od otprilike 1 milijun eura i vrijeme trajanja projekta je 2,5 godine. Uspostavljanje sustava ranog upozoravanja na pojavu klizišta podiže svijest građana o klizištima kao geološkom hazardu. Taj sustav uključuje jedinice lokalne samouprave u procesu edukacije te određuje način prevencije pri gradnji stambenih objekata i infrastrukture. Sustav će definirati procese vezane za katastrofalne situacije slične onima koje su se dogodile 2014. Takvim sustavima ojačat će otpornost društva na štetne posljedice koje uzrokuju klimatske promjene. U slučaju pojave rizičnog događaja, lokalnim će zajednicama omogućiti pravovremen i adekvatan odgovor.